Sura 98. Al-Bayyinah. Dokaz jasni. Spuštena u Medini. 8 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Nisu se nevjernici između sljedbenika knjige i mnogobožci odvojili, sve dok im nije došao dokaz jasni. Od Allaha poslanik, koji čita listove čiste, u kojima su propisi ispravni. A podvojili su se oni kojima je data knjiga baš onda kada im je došao dokaz jasni. A naređeno im je da se samo Allahu klanjaju, da mu iskreno kao pravovjerni vjeru ispovijedaju i da molitvu obavljaju i da milostinju udjeljuju, a to je ispravna vjera. Oni koji ne vjeruju između sljedbenika knjige i mnogobožci bit će sigurno u vatri džehennemskoj. U njoj će vječno ostati. Oni su najgora stvorenja. A oni koji vjeruju i čine dobra djela, oni su zbilja najbolja stvorenja. Njih nagrada u gospodara njihova čeka. Edenski vrtovi kroz koji će rijeke teći, u kojima će vječno i zauvijek boraviti. Allah će biti njima zadovoljan, a i oni će biti njime zadovoljni. To će biti za onoga koji se bude bojao gospodara svoga.